Odlazimo sada do Katarine Peović koja nam se pridružila u našem programu. Dobar vam dan i dobro nam došli nakon ove duge izborne noći. Dobar dan. Na samome početku, koliko je za vas osobno bio iznenađenje rezultat u osmoj izbornoj jedinici, pogotovo u svijetlu poteza koji su vukli neki vaši konkurenti, na primjer, mnogi smatraju da su IDS i SDP sporazum sklopili prije svega zato da bi podigli prirodni prag? Pa da, vidljivo je bilo da su krenuli sa svojim dogovorom pomalo u panici shvaćajući da je naša koalicija prejaka iza njih i to se i potvrdilo nakon izbora. Mi smo sada trenutno, dakle nakon ovih izbora, u osmoj izbornoj jedinici treća politička snaga. I veseli me da je tako u crvenoj Istri, Rijeci i Kvarneru jer je pokazala e, ta regija da razumije što su ljeve politike i nagradila nas na izborima. E, koliko ima ili nema nesporazuma unutar same koalicije, e, komentiralo se to i na društvenim mrežama, dijelom i zato što je e, u javnosti e, bila proturana teza da koalicija sa radničkom frontom e, u praksi šteti e, koaliciji možemo pa mislim da su te reakcije bile dosta medijski potencirane da sam uspjeh koalicije pokazuje koliko smo mi jedinstveni i mi nismo od jučer zajedno znači mi od 2017. surađujemo u više manje istoj u istom sastavu i to se i pokazalo kao rezultat. Ali moramo priznati da su medijski pritisci bili sa svih strana i to različiti, ne samo da se potencirao nekakav sukob, nego su se izvlačile i razne kvazi afere, ko je čiji roditelj i tako. Mislim, stvarno je se igrala jedna prljava kampanja zadnjih par dana i drago mi je da, da su to birači i prepoznali. Sada ulazite u novu fazu svoga djelovanja. Napisali ste jučer na Twitteru da će radnici sada imati svoj predstavnik, odnosno svoj glas u Hrvatskom saboru. Što to u praksi znači? Što možemo očekivati? Malo prije profesor Imac kaže da smatra da ćemo čuti vaše zanimljive govore i sigurno mnogo zanimljivih reakcija na njih. Pa, uh, nadam se da, da neću uh, iznevjeriti očekivanja. Um, drago mi je da ću imati tu priliku, a ono što mi je najviše drago je da smo odmah dan nakon ovih izbornih rezultata dobili uh, upite radnika i reakcije radnika koji traže našu pomoć. Mi ih i ovim putem pozivamo da nam se slobodno javljaju radnici koji su upravo pred otkazom i kojima ćemo vrlo rado pomoći. Ovo je prvi puta da uh, će hrvatska politika čuti glas radnika.

S druge strane, gospođo Peović, također je pitanje koliko ćete skladno imati snage nastaviti dalje. Naime, već sada vidimo da cijela politička javnost osluškuje eventualno neke trzavice unutar starta. Također, mnogi već analiziraju to bili koji od škorinih saborskih zastupnika mogu odlučiti krenuti svojim putem. Koliko vaša koalicija ima snage nastaviti zajedno ili interesa uopće? Pa mislim da smo mi jako čvrsta koalicija i da naše naš jedinstvo proizlazi iz naše autentičnosti i ono što se dešava našim oponentima je djelomično i posljedice jedne neautentične politike jest ona ponekad i povezana sa pojedincima ali ona je već dugogodišnja politika neautentičnosti iznevjeravanja obećanja i iznevjeravanja uopće te radne većine koja iako ju uvjeravaju da živi bolje živi lošije i ljudi osjećaju na svojoj koži kako je svakog dana sve teže vladajući HDZ je otišao na izbore i natjerao nas je na ove prerane izbore zato što je kalkulirao o svojem uspjehu, znajući da će se svi socijalni pokazatelji a, e, da će, da će se radikalizirati na jesen, tako da uh, ono što je važno je da ljudi, pre, mislim, prepoznaju da te politike tog duopola više nemaju um, pretjerano smisla, a ono što je stvarno loše i što nas uh, žalosti i straši je taj napad desnice, odnosno uh, veliki broj mandata koji desnica dobija, tako da će u saboru biti jako teško. Toliko je izuzetno važno da se u saboru pojavila ljeva opcija koja može odgovoriti na takve rigidne često prijedloge desnice. S druge strane, u vašoj izbornoj jedinici vaš sugrađanin Marin Miletić dijelom je kampanju gradio i na upozoravanju na to da ste vi ti koji nudite neke rigidne ideje. Što očekujete da će se na toj gradskoj političkoj razini, recimo to tako u Rijeci, događati u sljedećim mjesecima i godinama? Pa meni je drago da će se moći pokazati vrlo jasno tko pripada politici koja donosi racionalne prijedloge, a isto vremeno se zalaže za društvo solidarnosti, jednakosti i pravednosti, a tko zapravo klaunizira politiku i potpuno neracionalno predlaže što radikalnije stvari da bi naprosto došlo do neke medijske vidljivosti. Dobro, on će reći da ste upravo vi ti koji predlažete stvari koje nije moguće provesti. Dobro, mislim da je Miletić čak izjavio Uh, u jednoj prilici uh, kad smo se susreli da je on ljevičar, tako da mislim da je <laughs> vrlo teško uh, je s njim razgovarati, jer mi se čini da u, uopće ne razumije neke temeljne političke pojmove i često i sam vrlo da ne bi se zadržala na Miletiću, jer mi se ne čini da će on baš biti neka bitna niti snaga, niti uh, politička uh, figura u Saboru. Ajmo onda preskočiti na još jednog vašeg sugrađanina, uh, gradonačelnika Obrsnela. Žestoko ste ga kritizirali u u kampanji. On vam je jednako žestoko odgovarao. Danas, međutim, čestita vašoj koaliciji zbog načina, da ga otprilike parafraziram, na, e, zbog načina koji ste doprili po njemu do birača, predstavili svoje politike, napravili sve ono što on smatra da njegova stranka nije. Pa mislim da se on e, dosta oštro o, e, odnosio prema kritikama koje mu je upućivala radnička fronta u rijeci tako da njegova pohvala djelomično sigurno ne ide nama nego onima koji ga nisu napadali u istoj koaliciji ali istovremeno moramo imati u vidu da obersnel na taj način reagira na vrlo nisko mjesto na listi koje mu je bernardić namijenio poručujući da je to bila velika greška što očekujete da bi se moglo događati sada u SDP odnosno što priželjkujete da se tamo dogodi iz perspektive eventualno neke buduće suradnje? Pa iskreno ne priželjkujem ništa, smatram da je SDP izgubio svoju autentičnost i uopće da ne može više zastupati lijeve politike dok se temeljno ne promijeni, ako će se to ikada desiti. Puno SDP ovaca prilazilo i nama razočarano i sigurno sam da ih je mnogo i glasalo za nas, pogotovo nakon te, te rezolucije u Europskom parlamentu prošle godine kada su IDS i SDP glasali za opasnu rezoluciju koja izjednačava komunizam i fašizam, što je mnoge iznenadilo, neugodno, jer se zadnja, vjera u njihove politike temeljila na tom svjetonazorskom pitanju, znači nekoj, nekom obliku jel civiliziranih politika koje su oni zastupali, a nakon toga su sve maske pale, znači osim neoliberalnih ekonomskih politika, oni čak niti svjetonazorski nisu više mogli zadovoljiti svoje birače na način da zapravo zastupaju njihove politike. Znači li to da vi ne očekujete neku novinu u taktici Strategiji esdepea pa čak i ako Biljana Borzan ili Tonino Picula budu ti koji će odlučivati o smjeru kojim će krenuti SDP. Pa evo upravo su, su dvoje, upravo su njih dvoje. kao europarlamentarci glasali za tu rigidnu rezoluciju koju su predložili desni političari iz Mađarske i Poljske u Europskoj u Europskom parlamentu, tako da ne vjerujem da, da, oni mogu donijeti neku promjenu, a niti jedan od političara koje ste naveli nije se, nije se u nekim bitno drugačijim politikama, iako se Bernardiću voli ispočitavati, da je on kriv za sve, mislim da je autentičnost SDP-a davno prestala postojati, pogotovo kad su bili u poziciji vlasti sa Milanovićem, kad su donijeli zakon o radu koji nas je smjestio na vrlo visoko mjesto mjesto po tim prekarnim uh, ugovorima da tri, do tri mjeseca, znači ugovorima na određeno vrijeme kad je Milanović donosio uh, zakon o predstečenim nagodbama koji je pogodavao tekunima. Znači ekonomski su se oni uh, davno odrekli nekih ljevih ideja, ideja solidarnosti, jednakosti i proradničkih politika. S druge strane, vi i vaši koalicijski partneri već, čini mi se po izjavama, se spremate i za jedan novi izazov. O njemu se govorilo i jučer u vašem stožeru. Riječ je o Milanu Bandiću i lokalnim izborima. Pitam vas to uz ostalo i zato što ste i osobno bili uključeni u rad Zagrebačke skupštine. Je li Milan Bandić nakon ovih rezultata već poražen? pa Milana Bandića nikad ne treba otpisati, no ovaj rezultat stvarno pokazuje što misle e, građani u Zagrebu o Milanu Bandiću. A moramo isto tako reći da se e, o izbori su se dobivali ne samo Milan Bandić nego i HDZ na toj klientelističkoj mašineriji koja bi obično izlazila na izbore, ona se sve više istanjila i to ne samo zato što su ljudi razočarani, nego i zato što oni više nemaju šta ponuditi. Klijentelizam je praktički postao na oblik zapošljavanja pričalo se da se u holdingu čistačica ne može zaposliti ako ne poznaje milana bandića znači mi smo imali te klijentelističke politike koje su zadovoljavale jedan krug ljudi koji više dakle čak ne zadovoljavaju sa još većim osiromašenjem još manjim izvorom da, da tako kažemo klijentelističkih politika tako da mislim da su ljudi sad spremni za neke nove politike što i pokazuje slaba izlaznost na ovim izborima koja nije samo posljedica korona epidemije E, očekujete li vi onda u nekoj perspektivi, pitam vas ono što sam malo pripitao pitao profesora Rimca, a to je da možda ako e, nastavite ovim e, trendom, e, preuzmete i ulogu vodeće političke snage na ljevici i jeste li u slučaju da se to bude ostvarivalo spremni razmišljati o nekom čvršćem povezivanju u ovom trenutku ipak više malih stranaka? Pa to se dogodilo u Sloveniji. Ako gledamo njihov primjer, znači imali smo e, levicu koja u dvama mandatima u Saboru povećavala svoje e, ljude. Znači imali su šest parlamentaraca u drugom sazivu Sabora u kojem su ušli u parlament su imali devet. Da bi sada po nekim predviđanjima oni bili upravo ti koji će e, kreirati vladu na novim izborima. Ja se nadam da će se to i nama desiti. Njima se desio sličan scenarij, dakle njihovi socijaldemokrati iznevjeravajući te politike za društvenu većinu su smanjivali svoju političku moć dok je Levica povećavala svoju političku moć ona je uvjetujući svoju podršku jednoj liberalnoj centrističkoj vladi i uspjela u sasvim konkretnim politikama znači povišenja minimalne plaće povišenja socijalne pomoći i tako dalje da bi eto sada došla i u poziciju da kreira vladu ne kažem da će se to nama desiti ali svakako autentičnost lijevih politika je put da dođete u poziciju da kreirate i politike. Sad bi vam neki odgovorili, ali Hrvatska je dominantno ipak desno politički orijentirana zemlja. Je li to tako? Pa jest. Desnica je jača kod nas, nažalost, vrlo rigidna desnica sa vrlo rigidnim idejama i zato je još važnije da se autentična ljevica pojavlja u Saboru i da ona jača, jer takvim politikama se ne možete uh, obraniti od takvih politika se ne možete obraniti uh, nekim neodređenim političkim porukama što je kod uh, našeg lijevog centra bio često slučaj Um, koketiranjem sa desnim idejama, nejasnim određivanjem prema nasljeđu tuđmanizma kojeg nikad nisu osudili, niti SDP, niti njihovi sateliti. Znači, važno je odrediti se prema i političkoj povijesti našoj i uh, političko i ekonomski usmjeriti uh, prema zaštiti javnog dobra, prema zaštiti radničkih prava, reformi uh, zakona o radu u korist radnika, redistribuciji re, bogatstva na način da ta osiromašena većina ipak živi bolje, umirovljenička skupina, pogotovo ljudi stvarno žive na rubu siromaštva, 52% umirovljenika. Tako dakle, da su to sve pitanja koja se ne mogu rješavati nekim neodlučnim rješenjima ili rješenjima, pogotovo ne rješenjima koje će koketirati s desnicom jer onda dolazimo u ovakvu situaciju. Za sam kraj, vrlo kratko, uh, mandat uh, saziva Sabora koji je iza nas obilježili su uz ostalo uglavnom poluprazne oporbene klupe. Što možemo od vas kao oporbe očekivati? Pa to su nam rekli više puta da smo napravili dar mar u Zagrebačkoj skupštini kad smo se pojavili, pa čak su neki oporbeni političari bili nezadovoljni našom um, agilnošću jer su sjednice trajale po njihovom nahođenju predugo. Pre uh, obećali smo da ćemo to napraviti u Saboru, da smo radoholičari i da, da želimo promijeniti stvari, a to se ne može ne, ako stvarno ne radite i uh, stvarno niste vrijedni. Dobro, vidjet ćemo kako će to izgledati u praksi. Gospodin Peović, hvala vam na sudjelovanju u našoj emisiji. Hvala vama. Kratak predak, dragi gledatelji, nakon toga provjeramo i dalje što se događa na uh, sastanku vrha HDZ-a, a uskoro će mi se u studiju pridružiti i Nikola Grmoja. Ostanite s nama.